U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, koji je za nas visio na drvetu križa, bila sa svima vama. Danas, na ovaj svečani dan blagoslova Bečarskog križa, pozdravljam ponajprije dragu i velepoštovanu predsjednicu Vlade Republike Hrvatske, gospođu Jadranku Kosor, gospodina Vladimira Šeksa, potpredsjednika Hrvatskog sabora. Pozdravljam gospodina Božidara Pankretića, potpredsjednika Vlade i ministra regionalnog razvoja, šumarstva i vodnog gospodarstva i predsjednika Upravnog odbora Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara. Pozdravljam gospodina Petra Čobankovića, ministra poljoprivrede, ribarstva i ruralnog razvoja. Pozdravljam gospodina Božu Biškupića, ministra kulture. Pozdravljam gospodina Tomislava Ivića, ministra obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti. Pozdravljam saborskog zastupnika gospodina Petra Mlinarića, župana Vukovarsko-srijemske županije gospodina Božu Galića, gradonačelnika grada Vukovara gospodina Željka Saboa, predsjednicu gradskog vijeća gospođu Zdenku Buljan. Pozdravljam sve zaslužne inicijatore, autore, nadzorne i izvođače Bečarskog križa u novome ruhu. Danas želimo svečano blagosloviti novi križ, ponos grada Vukovara, Bečarski križ. U vjeri iskažimo poštovanje vječnoj Božjoj odluci, po kojoj je otajstvo križa postalo sakramenat božanskog milosrđa. Promatrajući križ, sjetimo se da je na njemu dovršen sakrament ljubavi kojoj je Krist ljubio crkvu. Pozdravljajući križ, sjetimo se Krista, koji je svojom krvlju uklonio svaku podijeljenost i od različitih naroda načinio jedan Božji narod. Dok častimo križ, sjetimo se da smo Kristovi učenici i da to ispovjedamo time što svaki pojedinac danomice nosi svoj križ i tako njega velikodušno slijedi. Zato nastavimo ovom slavlju nazočiti pozorno, da bi nam što jasnije zasjelo tajstvo križa i da bismo njegovu snagu mogli što djelotvornije doživjeti. Poslušajmo riječ Božju. Poslušajte, braćo, riječi Pavla apostola Filipljanima. Neka u vama bude isto mišljenje kao i u Kristu Isusu. On, trajni lik Božji, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe oplijeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan. Obličjem čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato Bog njega preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati: Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Riječ Gospodnja. Danas s velikom radošću možemo reći da je Bečarski križ u Vukovaru ponovno i ponosno došao na svoje mjesto, gdje je nekoć kao kultno mjesto bio nepuna dva stoljeća. Bečarski križ ima svoje povijesno značenje, ali i više od toga. Doista, mnogi su i duboki osjećaji koji stare Vukovarce veže upravo uz ovo mjesto, gdje su se nekoć kao mladi okupljali kod Bečarskog križa. Bečarski križ je najstariji i najveći kameni križ u Vukovaru, podignut 1805. godine, kao vapaj vjernika, da ih očuva od kuge i bolesti koja je u tim godinama zahvatila Vukovarce. Tako i stoji u natpisu na križu, što promatramo ispred sebe: Kriste Domine Fili Dei Vivi Miserere Nobis. Kriste, Sine Boga Živoga, smiluj nam se. Budući se nalazi u centru grada,
To mjesto i danas zovemo kod Bečarskog križa. Lokalne srpske vlasti srušile su raspelo 1996. godine, a uoči dana obilježavanja na žrtvu Vukovara 2009. ponovno je postavljen, a evo danas će biti i svečano blagoslovljen. Gospodine Isuse, spremno si prihvatio muku i smrt da posvjedočiš vjernost Bogu i braći ljudima. Daj da se hrabro suočavamo s nevoljama ovoga vremena i dajemo svjedočanstvo svoje vjernosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ti si ponizio samog sebe do smrti na križu. Daj da se i crkva tvoja dragovoljno pridruži tvome poniženju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Tebe je Bog uzvisio i dao da se na tvoje ime prigne svako koljeno. Ulij nam čvrstu nadu da ćemo po poniženju biti s tobom i proslavljeni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ti si nam s križa Mariju dao za majku. Udijeli nam da zajedno s njom pobožno slavimo tvoju smrt i uskrsnuće, molimo te. Gospodine, usliši nas. Sve naše pokojne branitelje i poginule koji su usnuli u muci i križu, privuci svome slavnom uskrsnuću, molimo te. Gospodine, usliši nas. Dan, poštovane i drage Vukovarke, poštovani i dragi Vukovarci. Hvala lijepa svima koji su na bilo koji način pridonijeli obnovi Bečarskog križa. Hvala svima onima koji su dali sebe u obnovi ovoga spomenika. Svakako spomenika i ljubavi i žrtve, ali sasvim sam sigurna da mogu reći ime svi u nas spomenika nade. Zahvaljujem i želim da nas evo, ovaj trenutak posvećenja Bečarskog križa snaži za sve velike zadaće koje nas čekaju. Hvala vam lijepa i ostajem uvijek u srcu s vama. Poštovani uzvanici ovoga svečanoga slavlja, blagoslova Bečarskog križa, od srca vam zahvaljujem što ste se odazvali i uzveličali ovaj svečani događaj. Gospodin Isus križa nam je dao Mariju za majku, koju hrvatski narod štuje kao kraljicu, odvjetnicu i zaštitnicu. Njoj kao najvjernijoj, fidelisima advokata Kroacije, zapjevajmo složno svi u sav glas. Do nebesa, nek se, do nebesa, nek se naši kruni Thank you.